sije, ona sadi cvijet. To dobro znaju svi. To je Fifi, Fifi svijet. Narcisin parfem. O, zdravo! Ja sam Fifi, ne zaboravi me. I dobrodošli u moju kuhinju. Napravit ćemo juhu i u ovu kantu stavit ćemo sve ljuskat povrća. Ovo će dati odličan kompost, Fifi. Od toga će biljke jako brzo narasti. Promašio si. Ponovo si promašio. Nisam promašio, kanta je kriva. Ima rupu na dnu. Šašave peteljke. Moramo otići u dućan i kupiti novu. Zdravo, Popi! Zdravo! Što mogu učiniti za vas dvoje? Treba nam nova kanta. Pa, onda ste došli na pravo mjesto. O, zelena je baš lijepa. I žuta isto. Popi! Zdravo, Narciso. Zdravo svima! Popi, imaš li još onog parfema kakav sam jučer kupila? Pala mi je jutros bočica i sve se prolilo. O, žao mi je, Narciso. Nemam takvog više. Šarenih cvjetića. Što da sad radim? Moram imati parfem. Ne brini, Narciso. Mislim da ti Bumbo i ja možemo pomoći. Možemo li? Ali trebat ćemo obje kante, Popi. 1, 2. Hvala, Fifi. Sad ćemo napraviti poseban parfem samo za tebe. Parfem Narcisa. Parfem Narcisa. Kako lijepo. A koliko će to trajati? Ne baš dugo. Dođi, Bumbo. Imamo puno posla. Možemo koristiti zelenu kantu za kompost, a žutu za narcisin parfem. Evo ga, to je sve spremno za izradu komposta, a sad idemo staviti sastojke za parfem. Treba nam puno... kako se to zove? Cvijeće ih ima... Lonac za cvijeća? Ne, Bumbo. Cvijeće ih ima u raznim bojama. Ruževi. Ne, to je dio cvijeta. Znaš li ti šta je to? Latice! To je to! Latice! Trebamo puno različitih latica za izradu parfema. Ovo miriši lijepo. Narcisi će se svidjeti. O, a što kažeš na ovo? Lijepo! Dođi, Bumbo. To će biti najbolji parfem na svijetu. Fidi, što to Fifi smišlja? Nešto radi. Možda nešto fino za jelo. Dođi spori. Čekaj me, Bocko. Stani. I kažeš da Fifi i Bumbo to rade posebno za tebe. Da, znaš li kako je to naporno za proizvesti? A to će biti poseban recept samo za mene. Poseban recept. Je li već gotovo, Fifi? Nije još, Bumbo. Trebamo to dobro izmiješati.
i staviti u bocu. I onda će tek biti spremno za narcisu. Taj poseban recept sigurno je u žutom loncu. Idemo. Iskoristit ćemo moju specijalnu dizalicu. Evo, sad još samo trebam pronaći lijepu bocu. Malo više lijevo, šefe. Bravo, Bocko! Bravo! Mislim da je najbolje da odem u dućan po takvu bocu. Ok, Fifi, ja ću miješati parfem. Vraćam se brzo. Dobro, miješaj. Sad, latice. Jedan, dva. Hvala, Popi. Fifi, je li već spremno? Još malo, Narciso. O, mogu li doći i vidjeti? Pa, dobro, Narciso. Ali morat ćeš pričekati dok bude gotovo. Dobro. O, svih mi prugica! Oh, Juj, jedva čekam. Trebamo ljestve, šefe. glupost! Podigni me gore! Bumbo, je li spremno? Što se dogodilo s bojom? Ne znam, Fifi. Napravio sam sve što si rekla. To će biti profinjen, znala sam. Au! Što se dogodilo? Latice su tako lijepo prije mirisale. A sad mirišu kao... Ljuski od krompira. O, Bumbo, jesi li stavio ovu kantu? O, kompost. Ali tu je bio samo taj lonac. To si ti napravila od krumpira za mene. Ali kamo je nestala kanta s parfemom? Ne razumijem. Ostavila sam žutu kantu baš ovdje. Kakva je to buka? Osjećaš li miris? Prekrasno. Miriše kao... Latice koje smo nabrali. O, spori! Makni taj glupi lonac s moje glave! Prekrasan je. Miriši baš kao što sam i željela. Hvala ti, Fifi. Znači, to je nestao naš lonac. Kakav je to smrad! To je Fifin poseban recept. Pa ne može se jesti! Odvrtno je! To nije hrana, Bocko. To je parfem. Evo, to je to. Posljednja boca tvog vlastitog parfema, Narciso. O, hvala ti, Fifi. Današnji dan ću zauvijek pamtiti. I Bocko je isto. Spori, je li izašao sam smrad? Nije još, šefe. Bog, vidimo se uskoro.